Proizvodne tvrtke odlikuje specifičnost njihova poslovanja. Shodno tome, proizvodne tvrtke u segmentu malog i srednjeg poduzetništva čine pretežito usko specijaliziranu serijsku ili projektnu proizvodnju. Projektna proizvodnja tvrtke Acme Proizvodnja jedna je od osnovnih prednosti te tvrtke. Kao i u svakoj drugoj proizvodnoj tvrtki, poslovni proces započinje narudžbom kupca. Nabava sirovina omogućuje evidentiranje trebovanja, izradu skupnih i pojedinačnih narudžbi prema dobavljaču, kao i kalkulaciju ulaznih cijena. Poslovni proces upravljanja sirovinama započinje zaprimanjem sirovina na skladište. Prethodno svakoj proizvodnji nužno je definirati proizvode i njihove normative. Početni korak projektne proizvodnje označava izrada ponude koju zatim kupac ovjerava. Nakon potvrde ponude pristupa se proizvodnoj aktivnosti. Upravljanje proizvodnjom označava centralni proces svakog proizvodnog procesa. Proces započinje otvaranjem radnog naloga u kojemu se definiraju proizvodi za lansiranje u proizvodnju. Lansiranje u proizvodnju izvodi se nalogom proizvodnji, a čiji proces čini samo srce proizvodnog procesa. Nakon završetka proizvodnog procesa, proizvedeni proizvod se evidentiranjem predatnice smješta na skladište gotovih proizvoda. Gotov proizvod, nakon samog procesa proizvodnje i njegovog smještaja na skladište, otpremljuje se kupcu. Nakon što smo izradili otpremnice gotovih proizvoda, izrađujemo i račun koji se šalje kupcu. Na kraju proizvodnog procesa bitno je svakom menadžeru imati transparentne i točne informacije o uspješnosti poslovanja. Poslovna inteligencija pruža upravo takve informacije –